I pozdrav svima, dobrodošli u novi gameplay. Danas igramo moj najzahtjevniji svijet, a to je Survival Hardcore. Tako da, evo, idemo u svijet. Evo nas u mojem Hardcore svijetu. Tako da idemo. Idemo. Keksa. Ali, planom... treba sam uzeti ovog boat. Moram bježati od ovog svojega. Moram trčati po vodi. Inače, ako čujete ovo zvanje u pozadini, to je zvanje mog kompjutera. Jer moj kompjuter poprilično zvuči. Od ventilatora. U hardcore. Znate što to znači? Mogu se raspavnat, ali nijem ništa i dalje. Ali, kako nisam izgubio svijet? Sam stavio na hardcore. Evo, opet me isti gađa. Opet me isti gađa. 6 hours later.